Ono što je interesantno je da je to rekao šačici svojih komesara, nisam primetio da itko ima problema s tim što je on rekao, svi su oni isti, nema tu neke razlike, dakle, on posebno govori stvari za koje smatra da ljudi žele čuti i da će honorirati i da njemu koristi na kraju kraja. A to što je rekao, to misli i to govori cijelo vrijeme. Samo ga je sad netko, kako on veli, ne sabotirao, nego kako je rekao, to diverzija. E, to je tipično, ono, kod iz Moskva došlo iz kominterne, diverzija, ono, kontrarevolucija, ono, antipartijski element. Neko ga je snimio zato što mu želi napakostiti, ne. I taj će sutra prvi ili ta, mislim da je taj, ipak, doći kada Plenković, kad se nađe kao trupac na sprudu, bez ikoga, optužit će ga sa tim, kao dokazom da je sve otjerao od sebe. On je to davno napravio. Dakle, ta vrsta divljanja i u stvari jednog potpuno suludnog ponašanja u kojem čovjek uopće ne vidi ni jedan problem koji bi eventualno bio uzrokovan njegovim ponašanjem. Dakle, način nametanja Turudića, samo da spomenem taj zadnji, to nije ništa sporno, dakle. To je odlično, to se tako radi. Kriminalce koji su uhvaćeni u prijestupu, ti promoviraš državne odvjetnike, i onda oni koji to problematiziraju su, valjda, okosnica nekakve zavjere protiv tebe. Koliko je N1 na mojoj strani, ne bi uopće govorio, dakle. A koliko je Indeks, koliko je Indeks na mojoj strani, sad ću imati intervju za Indeks, sada prvi u životu. Dakle, kad sam pobjedio na izborima u prvom krugu, predsjedničkim izborima, kad sam porazio Plenkovića i njegovu proputinovsku kandidatkinju, Kolindu Grabar-Kitarović, Maju Plisecka i Vladimira Putina, onda je prvo Indeks i Hanžar Medija, Indeks udario na mene kao najgore što se Hrvatskoj može dogoditi. Usprkos tome i s tim sam pobjedio. Dakle, Indeks radi po svom, N1 radi po svom, ovi drugi koje on paranoično vidi kao svoje neprijatelje rade po svom. Na njegovu žalost, zajedničko im je svim tim medijima koji, da nisu korumpirani, dakle da dobijaju novac od vlade, da ih se ne kupuje i da vide koliko društvenu i bilo kakvu drugu i kriminalnu opasnost HDZ kao organizacija za Hrvatsku predstavlja. I to njega smeta. Njega koji je došao u HDZ zadnji. Zadnji je došao, dakle koji HDZ uopće nije pripadao. On sad diše i ponaša se i šalje signale kao da je osnivač HDZ-a, kao da je on Joža Manović. Ne. Dakle, čovjek je naprosto jedan dolutanac koji je došao u HDZ nakon što je vagao gdje bi, kamo bi, gdje je veća šansa, to je mogao biti i SDP. Samo SDP ne bi nikad doveo predsjednika za ruku, kao što su doveli njega. Predsjednika koji 2016. nije mu padalo na pamet da da ostavku na ono pišljivo mjesto u Europskom parlamentu, nego ga je čuvao sve dok nije dobio mandat kao mandatar. A sad bi sa mnom razgovarao i meni dijelio savjete oko toga kad bi ja trebao dati ostavku i kad bi trebao biti na debati. Dakle, podsjetit ću još jednom, ne samo da je pokrovitelj i kum kriminala u Hrvatskoj, to se više drukčije ne može nazvati.